posjeta zaključili niz ugovora kojima ste i svjedočili, koji će jako puno doprinijeti normalnijem funkcioniranju grada Vukovara, ali riječ, dakle, i o površinama koje su bile u vlasništvu Republike Hrvatske, a na kojima smo u međuvremenu razvili nerazvrstane ceste, ali jednako tako i dodjeli stanova za potrebne kadrove i čitavi drugih projekata o kojima će više. Penavom došao u Vukovar kako bismo riješili određene predmete koje je već grad Vukovar ranije podnio našem ministarstvu i koje su predmete na naše zadovoljstvo riješili, pa sami ste sada naručili potpisivanje ugovora. Ali prije samog potpisivanja ugovora održali smo i sastanak na temu rješavanja projekata državne imovine koje služe za daljnji razvoj grada Vukovara. U tom smislu smo prošli kroz nekoliko lokacija na području grada koje su od posebnog interesa, na kojima je upisana Republika Hrvatska, a koji prostori služe za dodatno komunalno uređenje grada Vukovara, i takvih je identificirano 24 lokacije koje ćemo rješavati u narednom periodu.